Pa najprije ovaj drugi dio, da, na zatvorenom sjednici vlade smo imenovali dosadašnju državnu tajnicu Središnjeg državnog ureda za demografiju, državnom tajnicom u Ministarstvu demografije i useljeništva i gospodina Gršića koji je bio državni tajnik u Središnjem državnom uredu za informatiku, imenovanjem državnog tajnika kod ministra Habijana u Ministarstvu pravosuđa i uprave. A što se tiče savjeta koji ja mogu dati kao ministar koji sam već treći puta izabran za ministra, to je jasno da prije svega provodimo program kojega smo usvojili na razini kojega je prihvatio jasno i Hrvatski sabor prilikom imenovanja Vlade Republike Hrvatske. S jedne strane, s druge strane, potrebno je svojim programom provoditi one politike koje smo predstavili u našem glavnom programu vlade i kojim programima ćemo jasno nastojati učiniti i brinuti o našim sugrađanima, podignuti razinu standarda hrvatskih građana, brinuti jasno o svom resoru, provoditi i donositi zakone onako kako su one predviđene procedurom donošenja zakonskih akata, jasno osluhnuti sve ono što govore strukovne organizacije koje nas prati, bila su to sindikati, bila su to druge poslodavaca i provoditi, dakle, politiku koja je osmišljena samim programom vlade. Pri tome jasno da ćemo mi kao stari ministri u vladi koji već imamo određeno iskustvo ovim prvim danima biti jasno na tu s njima u donošenju svih važnih odluka, a jasno da je prije svega i svaki ministar, neovisno jer mu to prvi ili drugi mandat, treba formirati tim ljudi kojima će uvjerovati, tim ljudi koji su involvirani u politike koje se donose, ljudi koji su stručni i na razini, dakle, prvi pomoćnik, odnosno državni tajnik, ali tu su vrlo važni ravnatelji uprava. Nama sada, nakon ovog prvog imenovanja u Saboru, slijedi imenovanje državnih tajnika, a jasno, u ovisnosti jasno o isticanju mandata i najvišim državnim službenicima, to su ravnatelji uprava, jer svaki ministar jasno se oslanja na suradnju sa državnim tajnicima, ali u stručnom smislu uprave u ministarstvima su iznimno važne i prvi ljudi tih uprava, to su ravnatelji uprava koji moraju biti pri ruci, jednostavno bez kojih se ne može donositi kvalitetno zakone koji u stvari njih i osmišljavaju i zajedno sa ministrima vode politiku unutar ministarstva. Onda ne imenujete na 4 godine? Koga? Pa ravnatelje uprava, samo imamo na vladi zadnjih 10 vlada po 3-4 dana ovlast za obnašanje dužnosti. Da, pa ja mislim da je to i bilo i politički i ljudski korektno. Dakle, pri kraj, na početku mandata, ja sam uvjeren da će ministri sada, ukoliko je istekao mandat pojedinom ravnatelju državne uprave, dat mu ovlasti za obavljanje ravnatelja pojedine uprave u ministarstvu i paralelno s time otvoriti javni natječaj za izbor ravnatelja na 4 godine. To je po meni logično, tako ću ja napraviti. Ja isto također imam jedan dio ravnatelja uprava u mom ministarstvu koji su imenovani kao vršitelji dužnosti ravnatelja, ali ću sada, nakon evo što imam puni mandat ispred sebe, ići na imenovanje ravnatelja. A i mnogi ravnatelji pred same izbore, doista svjesni da su izbori, politički izbori pred nama, su prihvatili takve uloge na određeno vrijeme, dok se ne formira nova vlada, kada će se onda otvoriti javni natječaj. Ali ravnatelji su trebali biti najveće službeničke dužnosti, a ne političke. Pa jesu, pa upravo smo, pa ja vam to moram reći, ja sam od prvog dana bio zagovornik da ravnatelji uprava budu prije svega stručne osobe koje su svoj poslovni put, svoju karijeru stekle u tom ministarstvu, koje imaju ta potrebna znanja i koja potrebna znanja i iskustvo su im najbolji preduvjet za izbor ravnatelja uprave. I pred nama, ja sam uvjeren, ja ću to sigurno napraviti, sada svi oni ravnatelji koji su na određeno vrijeme, odnosno koji su privremeno izabrani kao ravnatelji uprava, ići će postupak natječaja za izbor ravnatelja pojedine uprave. Jeste li možda danas produžili mandat VD ravnatelju, VD predsjednika
smo. Danas, pa onda ima još vremena, 8. prosinca, znači 8. lipnja, ali tako, to bi mu ističe jako 6 mjeseci. Prema tome, to još prepostavljam da o tome svakom slučaju se brine našim kadrovskim tijelima oko produženja mandata ili izboru novog predsjednika uprave. A za početak, jeste li gledali intervju bivšeg ministra Banožića i vjerujete li mu kada kaže da nije kritičan? Pa evo, ja najprije se želim zahvaliti, kao što sam već i jednom zahvalio bivšem ministru Mariju Banožiću na doprinosu u radu Vlade Republike Hrvatske. Podsjećam da smo obitelji Šarić iskazali našu sućut nakon što se dogodio taj tragičan slučaj prošle godine i da smo pomogli financijski obitelj Šarić. Što se tiče njegovog intervjua koji je dao za vašu televiziju, čini mi se, ja mogu samo reći, dakle, da je to posao i policije i DORH-a i sudbene vlasti. Nisam doista upoznat s detaljima o kojima je bilo jučer riječi i zbog kojega je podignuta optužnica. Dakle, ne mogu komentirati postupak koji se vodi pri pravosudnim tijelima Republike Hrvatske i ovdje se ne radi o tome da li ja vjerujem ili ne vjerujem, radi se o tome da je to je proces koji je prije svega na pravosudnim tijelima i na njemu osobno. Prema tome ne mogu ulaziti u ocjene onoga što je sinoć rekao Mario Banožić. Rekao sam da smo kao vlada iskazali sućut. Žao nam je zbog tog događaja. Zahvalili smo se njemu na doprinosu koji je bio, a sve drugo doista bi bilo sada, što se mene tiče, na razini špekulacije i ne mogu ulaziti u njegov intervju. Pa rekao sam da vam doista ne mogu komentirati. Nitko od nas nije u poziciji u kojoj je gospodin Banožić. Pred njim je ozbiljan sudski postupak. Kako i na koji način će temeljiti obranu, to je isključivo na njemu i njegovom odvjetničkom timu ili odvjetnici. I ja bih tu obranu i taj proces i taj postupak prepustio njima, a nije na mene da sudim od postupcima osoba koji su u takoj situaciji. Hoće li se dizati plaće ministara i drugih dužnosnika? To je najavljeno bilo. Pa ja mislim da smo u proteklih 8 godina, pa i u mandatu koji je iza nas, učinili jako puno za podizanje rasta plaća i prosječnih plaća, i medijalnih plaća, i minimalnih plaća u Republici Hrvatskoj. Ja bih posjetio da smo do ovog zadnjeg povećanja plaća državnim i javnim službenicima, to je negdje oko gotovo 250.000 građana Republike Hrvatske, kojima je vlada Republike Hrvatske i poslodavac, povećali prosječne plaće za 60%, povećali mirovine za 60%, povećali minimalnu plaću za 104%, prema tome učinili smo sve da našim sugrađanima i našim zaposlenicima kojima je vlada Republike Hrvatske i poslodavac doista podignemo plaću. Nakon toga, nakon ovih postotaka koje sam rekao, još smo dodatno povećali plaće s plaćom za ožujak svim državnim i javnim službenicima. Prema tome, mislim da nam je to bio prioritet i pri tome nismo, još bih dodao da smo pored, dakle, svih nabrojenih, povećali plaće sucima, pravosudnim dužnosnicima, policiji, vojsci, dakle, učinili smo doista sve na povećanju plaća i prosječnih i minimalnih plaća u Republici Hrvatskoj. Jesu li na red došli ministri i drugi dužnosnici? Pa smo to, čak smo i to komentirali. Dakle, mi ćemo, kad smo već napravili ovo što sam rekao, prići u usklađivanju, a to vjerojatno znači i povećanju plaća i ministara i državnih dužnosnika čija se plaće temelje na osnovici plaća državnih dužnosnika u Republici Hrvatskoj. To je nešto što je pred nama, što ćemo kroz rad vlade u idućih nekoliko tjedana, mjesec, dva, sigurno predložiti da se i taj dio riješi. Što je po vama minimalna ministarska plaća za tako jedan
ozbiljan i odgovoran posao? Pa ja sad, ja nisam razmišljao o tome, ja mislim da je moja plaća negdje 20 ili 30 u ovom trenutku u mom ministarstvu. Ja mislim da to nije, odgovarajuća plaća za ono što u ovom trenutku rade ministri. I koliko god to možda bilo u dijelu javnosti nepopularno, ja mislim da, dužnosnici koji u ovom trenutku imaju takve plaće, jednostavno jesu sada u procesu da se takve plaće usklade sa plaćama drugih zaposlenika i u ministarstvima i u javnim službama, ali da se ta plaća ministara pa i drugih državnih dužnosnika uskladi sa povećanjima plaća u realnom sektoru i u cijelom, svi zaposlenika u Republici Hrvatskoj. A sigurni smo da je ta plaća, rekao sam, u proteklim mandatima rasla prema našim temeljem našeg rada cjelokupnog realnog sektora na jednu razinu da je danas prosječna plaća čini se oko 1250 eura u Hrvatskoj. Moje zadnje pitanje, jeste li donirali HDZ u ovoj parlamentarnoj kampanji, koliko i hoćete li za europske izbore donirati? Da, ja sam poput drugih nas kandidata i u ovoj kampanji donirao Hrvatsku demokratsku zajednicu sa 2000 eura, to je prijavljeno, to se zna, to se može i pročitati. I kao što su im brojni moji kolege i ministri i dužnosnici Hrvatske demokratske zajednice i zastupnici, ja sad ne znam koliko je tko od nas, niti me to nije interesiralo, a sada ću vidjeti za ovu kampanju da li ću, nisam o tome sada razmišljao, a vidjet ću da li ću donirati i kampanju za europske izbore. Rekao je vaš koalicijski partner Hrebak u našem programu da će biti teško i izazovno održavati većinu, ali zbog oporbe, ne zbog same većine. Što se vama čini? Što odgovarate onim kritičarima koji već predviđaju zapravo loš scenarij ove većine? Kažu da želite zapravo raskoliti DP pa i tako izbaciti iz vlade. Pa ja mislim da to prije svega dolazi iz redova oporbe koja je na ovim izborima teško poražena i koja se, kao što ste vidjeli na konstatirajućoj sjednici, teško miri s činjenicom da je Hrvatska demokratska zajednica relativni pobjednik ovih izbora i da ćemo zajedno sa našim koalicijskim partnerima, kako sa onima koji su s nama bili u predizbornoj koaliciji, tako i sa domovinskim pokretom i sa dijelom zastupnika nacionalnih manjina tvoriti novu vladajuću većinu, čvrstu i stabilnu. Ja ih moram razočarati i mi ćemo zajedno s našim koalicijskim partnerima ovaj mandat odraditi u cijelosti. Mislim da smo već na početku ovih mjesec dana rada na uspostavi zajedničkog koalicijskog sporazuma pokazali da nam je odgovornost za upravljanje Hrvatskom ispred svega, pa smo zbog toga i mogli postignuti takav koalicijski sporazum s jedne strane i s druge strane napraviti taj program. Svjesni smo činjenice da u ovom trenutku kada je nestabilna situacija, sigurnosna prije svega u Europi i svijetu, da je zadnje što Hrvatskoj treba, što hrvatskim građanima treba, su izvanredne situacije, pa onda je eventualno izvanredni izbori. Mi smo i toga svjesni da je ovakva koalicija dobila većinsko povjerenje hrvatskih građana i osluhnući tu poruku koju smo dobili 17. travnja na parlamentarnim izborima, smo jednostavno kroz ovakvu vladajuću većinu pretočili u rad i izradu tog koalicijskog sporazuma i ja sam uvjeren da ćemo ovako kako smo se posložili, kako smo se dogovorili, kako smo uskladili naše programe, da će ova koalicija biti jednako čvrsta i stabilna kao što je bila do sada. Nema dobro kvalitetnog rada vlade bez sigurne vladajuće većine u Hrvatskom saboru. 6,5 godina sam vodio vladajuću većinu u Hrvatskom saboru i znam koliko je čvrsta, pouzdana većina u Hrvatskom saboru temelj dobrom radu vlade. Ja sam uvjeren da ćemo ovaj cijeli mandat imati tu čvrstu i pouzdanu, jaku i snažnu vladajuću većinu koja će onda omogućiti provođenje programa koji je dobio povjerenje zastupnika u Hrvatskom saboru. Što se mene tiče, zadnje pitanje, ako kolege nemaju, što se tiče diploma gospodina Dabre, to je o tema koja u javnosti se spominje, gospođa Puljak kaže da će tražiti zastupničko pitanje, da će se to istraživati, jer ona kaže u Travniku se kupuju na benzinskoj postaji diplome. Imate li vi kakve informacije, da se tome razgovaralo? Pa ja mislim da je potpredsjednik Josip Dabro, ministar poljoprivrede, šumarstva i ribarstva, o tome se očitovao, o tome je rekao sve što je imao za reći.
legitimno je postavljati pitanja od strane saborskih zastupnika o svemu što se tiče ministara i svih drugih dužnosnika, pa je tako i njezino pitanje legitimno. Ja sam uvjeren da će gospodin Dabro, a već je to i rekao, jasno pokazati da je njegova diploma u skladu sa zakonima Republike Hrvatske. I nisam... Pa ne bih sumnjao, ne vjerujem da bi bilo tko od nas takvim kada bi bilo što krivo napravio, angažirao se na mjestu koje će biti svakodnevno propitkivano u budućem radu. Prema tome, vjerujem da je gospodin, i siguran sam gospodin Dabro, ozbiljan čovjek i da se ne bi dopustio da bi tako nešto sam sebi napravio. Zato sam uvjeren da će da je on sve ono što je rekao, da je to točno, precizno i tu ne vidim nikakve dvojbe oko njegovog statusa.